nam i prvog natjecatelja danas. Dobar dan, dobrodošli, izvolite, sjednite slobodno i krećemo sa 10 pitanja za 10.000 eura. Dakle, prvo pitanje, koje je prvo lice jednine glagola znati u negativnom obliku? Ne znam. Točno! Kako se na hrvatskom prevodi njemačka riječ warten, odnosno engleska riječ wait? Čekaj. Točno! Koja je najčešća obrambena rečenica svih muškaraca ulovljenih u preljubu? Ja sam slučajno ovdje. To je točno! Kako glasi slavna rečenica poznatog sportskog novinara i komentatora Mladena Delića, koji je prvi put izgovorio 88. na utakmici Jugoslavija-Bugarska? Ljudi moji, je li to moguće? Točno! U blizini Splita nalazi se 7 kaštela. Svaki je na svoj način poseban, no samo u jednom se nalazi dvorac Viturija, a to je kaštel... Gle, stari... Kaštel stari je, točno! Jedna od najpopularnijih komičnih TV emisija s početka 90-ih, gdje bi poznati gosti ulazili kroz vrata kafića, zvala se... Jel me netko tražio? Točno! Koji je najčešći odgovor zaposlenika u hrvatskoj javnoj upravi? Halo, pauza! Točno! 28. kolovoza 63. u Americi je organiziran veliki politički skup borbe za posao i slobodu, poznat pod nazivom Washingtonski marš! To je točno! I posljednje pitanje koje može donijeti 10.000 eura. Najčešća psovka u Hrvatskoj ako piva kasni. Jebo ga ti više. To je točno! Bravo, gospodine, osvojili ste 10.000 eura. Gospodine, osvojili ste 10.000 eura. Račun nam treba vaš, ili... Šta? Ćemo prestati snimati, ili? Daj, ulovite ga. Nađite ga.